Ako pogledamo, ovo je u biti reciklirana koalicija od prošlih i pretprošlih izbora. Ako pogledamo posljednje parlamentarne izbore, onda restart koalicija koja je imala 11 stranaka i koja je puno bolje stojala po anketama, odnosno SDP je puno bolje stojao po anketama, čak je i vodio ispred Hrvatske demokratske zajednice, nego danas kada je praktički duplo lošiji, je doživjela rezultat 25 saborskih mandata manje, odnosno sportskim žargonom HDZ ih je zadnji put pomeo 25-0. Ako to uzmemo sada da ova Grbinova koalicija, gdje je on sam kao kandidat za premijera ne uvažava 70% potpore birača SDP-a i 70% birača SDP-a ne vidi njega kao kandidata za premijera, i tome nadodamo da toj Grbinovoj koaliciji su došli ljudi koji ne prelaze izborni prag, onda tu dobijate odgovor na vaše pitanje. Dakle, nije ovo koalicija njihova ni snage ni odlučnosti, ovo je koalicija spasi se tko može. Iz toga razloga Hrvatska demokratska zajednica apsolutno i smireno i mirno i samopouzdano ide u sve izborne jedinice sa svojim koalicijskim partnerima na temelju postignuća i rezultata zatražiti obnovu povjerenja hrvatskih građana. O Grbinu su prije svega rekli birači SDP-a, s druge strane vidimo sve ankete koje govore da premijer Plenković kao kandidat za premijera ima potporu građana veću nego svi drugi kandidati zajedno, i to je samo pokazatelj da bez obzira na loše spinove radikalne ljevice koja je svoj program svela na totalitarne govore, na govore mržnje, na to da bi osuđivali, kapsili svoje političke neistomišljenike, pa da pače i Pulja koji je rekao da bi i ukinuo i zabranio rad određenih političkih stranaka, da ne spominjemo dakle vezano i za Franju Tuđmana kojim je mafijaški bos, Zakon o hrvatskom jeziku koji nije donijela HDZ-ova većina, dakle mi smo to podržali, izglasali kao povijesni zakon u hrvatskom parlamentu na prijedlog i Matice Hrvatske i Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, dakle i svih relevantnih znanstvenika, povjesničara, ljudi koji žive i dišu za Republiku Hrvatsku, onda vam to pokazuje da jednostavno vaše pitanje ujedno nudi i odgovor. Grbin je praktički presudio, ja bih rekao ne sebi, on je toga svjestan, ali sa ovom koalicijom je presudio SDP-ovcima da bi spasio samoga sebe. Prema tome, ono što je sada sigurno, da će SDP nakon ovih parlamentarnih izbora imati manje mandata nego što ih je imao nakon posljednjih parlamentarnih izbora, kada je bio puno jači i puno snažniji. Vezano za izmjene kaznenog zakona o kojem se danas raspravlja, iako se govori da novinari kao takvi neće kazneno odgovarati, međutim, može li se novinarima jamčiti da je policija ili istražitelji neće pretraživati primjerice mobitele, računala, ukoliko objave neke od informacije iz tajnih izvida, a onda će kasnije istražitelji tražiti odakle taj izvid? Dakle, zaštita probitaka kaznenog postupka i zaštita i žrtve kaznenog postupka, ustavna zaštita, prije svega prava presumpcije nevinosti, prava na pravično suđenje, je nešto što postoji u svim zapadnim demokracijama, u svim državama članica Europske unije. Dakle, ove izmjene kaznenog zakona, Republika Hrvatska samo ulazi u pravnu stečevinu svih drugih demokratskih zapadnih zemalja. Ono što je razlika između ovoga prijedloga zakona i recimo zakona u 23 druge zemlje, da Hrvatska radi još dodatne iskorake, prije svega dakle stavak 2 toga zakona koji govori da svi oni koji rade novinarski posao ni na koji način ne mogu ni počiniti, ni poticati, ni pomagati u tome kaznenome dijelu, a stavak 3 ide još korak dalje, dakle gdje smo još napravili dodatni iskorak kada bi se usporedili s drugim zemljama, a to je da nema protupravnosti kaznenog dijela ukoliko je to u interesu žrtve kaznenog dijela, u interesu obrane ili u pretežitom javnom interesu. Ono što smo mogli danas čuti u raspravi i od ministra pravosuđa i uprave, dakle da osim ovoga zakona imamo izmjene i dopune zakona o kaznenom postupku, ali imamo i članak recimo 30 zakona o medijima koji eksplicitno govori da novinar ne mora i ne treba otkrivati svoj izvor, a članak 262 Zakona o kaznenom postupku govori ukoliko dolazi dakle do privremenog otuđenja predmeta, dakle mobitela ili nečega vezano za
određene istražne radnje, da se taj članak ne odnosi na novinare. Dakle, mi imamo više zakona koji dodatno štite novinare kao novinarsku profesiju. Ne moguće da će se dogoditi da će se novinarima pretraživati telefoni i računalo svojstvo toga da se vidi koji mi izvor informacije. Dakle, ja sam sada rekao zakone koji štite novinare i dobro je da mi u današnjoj raspravi možemo vidjeti činjenice, istinu od spinova i politikanstva. Dakle, ako pogledamo, oporba je krenula ovu priču koja u biti ide u smjeru zaštite žrtve kaznenog djela, koja ide u zaštitu ustavnih prava svakoga građanina Republike Hrvatske na pravično suđenje, na presumpciju nevinosti, je htjela napraviti da se ovime guše slobode medija, da se ovima ide novinarima zabraniti da pišu i tako dalje. Ovdje smo vrlo eksplicitno, dakle, kroz sve ove stavke, što smo jutros na odboru za pravosuđe mogli čuti prije svega od pravne struke, dakle od profesora prava, a isto tako i od ureda pučke pravobraniteljice i drugih vanjskih suradnika odbora za pravosuđe, upravo prema tome dobili podršku i pohvalu da smo ovim dodatnim osnaženim, dakle, dijelovima toga članka na neki način sve ono što se htjelo imputirati izbili i sada su stvari vrlo čiste i jednostavne. Dakle, mi danas donosimo s jedne strane osnaživanje kaznenih djela na način da idemo u čvršće kažnjavanje nasilja i prema djeci i prema ženama i prema nasilju u obitelji, a s druge strane idemo, dakle, napraviti da svaki građanin ima pravo na pravično suđenje i presumpciju nevinosti kao u svim drugim državama Europske unije. Zašto je tu došlo do, ja bih rekao, određene buke i galame? A dakle, mi moramo biti svjesni da vi imate određene političke stranke ili dijelove oporbe koji vam žive i egzistiraju na curenju informacija. Vi ako pogledate i odete malo dalje, vidite da su to otprilike jedni te isti ljudi koji svoju politiku kreiraju na curenju informacija. Oni nemaju politički program, nemaju rezultate, nemaju postignuća i tu se u biti krije razlog njihovoga nezadovoljstva. Hrvatska demokratska zajednica je vezano i za ovaj zakon, kao i za sve druge zakone za koje smo kasnije dobili priznanja Europske unije, vezano i za zakon o sprječavanju sukoba interesa, vezano za zakon o povjerenstvu o odlučivanju, dakle, o sukobu interesa, vezano za niz kaznenih zakona, išli u smjeru da građani imaju brža, efikasnija suđenja, da imamo samostalne, neovisne institucije koje će sukladno Ustavu i zakonima raditi svoj posao i mi ćemo i dalje ići u tom smjeru. Možemo predlože izmjene zakona po kojem bi, kad govorimo o etikom javnom tužitelju, sukob nadležnosti rješavao, odnosno o tome odlučivao Vrhovni sud, a ne glavni državni odvjetnik? A to možemo vrlo lako postaviti pitanje zašto Vrhovni sud? U stvari, čiji je on kandidat, koga je predložio i ko na neki način preko njega želi imati političku šapu na dakle, neovisnosti rada i Državnog odvjetništva Republike Hrvatske i Europskog ureda javnog tužitelja. Dakle, vi ako pogledate uredbu o radu Europskog javnog tužitelja, koja postoji, dakle, i u drugim zemljama Europske unije, jasno vam i u njoj stoji kao i o uredbi koju smo donijeli na nivou države, da je upravo glavni državni odvjetnik taj koji odlučuje o eventualnoj negativnoj ili pozitivnoj sukobi nadležnosti, tako vam je i u Španjolskoj i u drugim zemljama. Prema tome, tu su stvari vrlo jednostavne. Ovdje su, ja bih rekao, oni malo izletili i pokazali da je njima u interesu da politički kontroliraju, a ne HDZ-u. Jesu li izvidi vezano za prijavljajski fakultet i u Ministarstvu kulture strane javnog tužitelja možda požurili ovo? Pa gledajte, dakle, vezano za raspisivanje izbora, Hrvatska demokratska zajednica već duže vrijeme govorila da će se oni održati u ustavnom i zakonodavnom roku. Procjena je da sada, kada smo sve, ja bih rekao, strateške odluke od interesa i stabilnosti, dakle, i gospodarskog i ekonomskog, ali i svih ranijih skupina društva donijeli, da možemo prije još jedne rekordne turističke sezone odraditi izbore u miru, nakon toga posvetiti se, dakle, svemu onome što je pred nama preko ljeta i na jesen ići nastaviti raditi vezano za energetsku mirnu i jesen i zimu, nastaviti u smjeru, dakle, povećanja i plaća i mirovina, nastaviti socijalni dijalog sa sindikatima. Pred nama je, to sam zaboravio spomenuti, isto tako i odluka vezano za plaće sudaca i pravosudnih dužnosnika. Prema tome, politička stabilnost koja je
ja bih rekao, bit svega ovoga ostaloga je ključ onoga što mi želimo napraviti kroz ove izbore, jer samo politička stabilnost može donijeti ono što danas imamo, dakle i kreditni rejting, investicijski i gospodarski rast i nastavak povećanja svih prihoda, smanjivanje inflacije, smanjivanje nezaposlenosti, i to je ono što je naša zadaća kao HDZ-a. Nama praktički nikada nije bilo ključno kada će izbori biti, jer mi smo za njih uvijek spremni. Ovdje se razotkrila oporba koja je praktički zazivala izbore, sada kada ih je dobila, sada su biti pokazali da nisu spremni.